u dalekoj zemlji, gdje sunce i mjesec sjaje samo zahvaljujući hrabrim čuvarima. Sunce označava svog novog čuvara! Sohona! O, da! Najneočekivaniji mali stvor bit će izabran. Ti si novi čuvar mjeseca. On? Moon? I protiv volje postati velikan. Stvarno mislim da je došlo do zabune. Ja se bojim mraka, zvijezde su mi sve jednake i grozno pjevam. Možda... Oprosti! Znači, čuvar mjeseca? Zar ne vidiš posljedice onoga što si učinio? Biti čuvar je velika čast! Čast koju nisam htio! Netko je ukrao sunce! Što? Neka bude tama! Želim popraviti svu štetu! Ti se pobrini za sunce, a ja ću spasiti mjesec! A kako ćeš ti srediti Nekrosa? Pjevat mu u spavanku? Zar se i dalje prepirete tko je veći frajer? Prvo trebamo spasiti planet! Glim! Zaista si najmoćniji čuvar svih vremena. Ja sam čuvar mjeseca! Uskoro u kinima.